Često me novinari pitaju imam li kakvu neostvarenu želju. Kao da čovjek nakon Nobelove nagrade nema što više željeti. Znate, ja sam gimnaziju završio u Zagrebu. Možda će zvučati neskromno, ali moram ovo reći. Stvarno bih volio da barem jedna srednja škola u Zagrebu kad tad nosi moje ime. Jer na mladima ostaje svijet.